Više od 200 sudionika pratilo je predstavljanje nacrta plana razvoja Varaždinske županije za razdoblje 2021. do 2027. godine, koje je organizirala javna ustanova za regionalni razvoj Varaždinske županije. Događanje je organizirano s ciljem poticanja javnosti na uključivanje u postupak savjetovanja o planu razvoja Varaždinske županije kao jednog od najvažnijih strateških dokumenata Varaždinske županije. Na ovu prezentaciju odlučili smo se kako bi građanima naše županije, udrugama, poduzetnicima, voditeljima ustanova iz javnog sektora prezentirali plan razvoja županije za razdoblje 2021. do 2027. Javna rasprava o planu već traje i otvorena je do 29. siječnja, do kada svi zainteresirani mogu dati svoje prijedloge, ideje i inicijative. Ovaj plan, osim što ističe kojim to dobrima Varaždinska županija raspolaže, predviđa i preko 50 investicija, projekata čija vrijednost prelazi 350 milijuna eura. Realizacijom tih investicija, osim što će Varaždinska županija dobiti novu vizuru, a samim time i dušu, omogućit će se našim građanima da osim kvalitetnijeg života razvijaju i svoj poduzetnički duh i zarade koju kunu više. Stoga, na jednoj maloj mikrolokaciji imamo priliku široj javnosti predstaviti sav svoj potencijal. Govorimo o vremenu od erupcije pa do umjetne inteligencije i sve to na jednom malom području. Proces izrade ključnog dokumenta razvoja Varaždinske županije trajao je intenzivnih 1,5 dana. Tim je dokumentom definiran budući razvoj županije te je strateški povezan s nacionalnim dokumentom Nacionalna razvojna strategija 2030. Predstavit ćemo 50-ak različitih projekata u 5 različitih tematskih cjelina. Famozno smo ih nazvali projekat 5.0 ili 5O. U ovom trenutku prije svega kada je sam plan razvoja u javnoj raspravi od 30. prosinca 2022. do 29. siječnja 2023. godine je pozvati cjelokupnu javnost da se što više uključi, da što više sugerira, bez obzira na tematske radne skupine u kojoj je bilo 100-tinjak ljudi, nikad nismo svi najpametniji, uvijek je javnost ta koja može doprinijeti značaju, jer zapravo mi svi zajedno tu živimo u Varaždinskoj županiji i bitno je da cjelokupna javnost, poduzetništvo i javne ustanove daju svoj doprinos cjelokupnom projektu razvoja. Među brojnim predstavljenim projektima iz nacrta plana razvoja je i projekt uređenja posjetiteljskog centra Gomila u Jalžabetu. Voditelj arheološkog istraživanja na toj lokaciji je doktor znanosti Saša Kovačević, viši znanstveni suradnik Instituta za arheologiju. Varaždinska županija obiluje iznimno vrijednim u svjetskim razmjerima, iznimno vrijednim spomenicima arheološke i kulturne baštine. Iznimno mi je drago da zapravo projekt prezentacije i turističke valorizacije Gomile u Jalžabetu zapravo je uključen u ovu cijelu priču. Informativno-edukativno događanje je održano u sklopu projekta Suradnja za razvoj, čija je ukupna vrijednost 3.152.787 eura, a financiranje iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Dosadašnji rezultati savjetodavne podrške govore sami za sebe. 70 projekata u pripremi, 53 projekta u provedbi, 16 strateških dokumenata i 8 informativno-edukativnih događanja.